Dragi gledatelji i pratitelji emisije Kolibris, želim vam sretnu novu godinu, nadam se da ste dobro, nadam se da ste se lijepo odmorili i podružili sa svojim najmilijima i da ste sretni i veseli ušli u 2022. godinu. Kako to obično biva, na početku svake nove godine rade se neki rezimeji. Mi smo već jedan kratki rezime napravili kada smo vam predstavili top 5 najgledanijih emisija u drugoj sezoni emisije Kolibris, no mislim da je krajnje vrijeme da napravimo i top 5 najgledanijih emisija Kolibris ikad, odnosno do sada, od početka našeg emitiranja pa do dana današnjeg. Znači, slijedi još jedna top ljestvica. Na petom mjestu se smjestio naš poznati kazališni, filmski i televizijski glumac koji je dosegao skoro 1000 pregleda. Ove brojke koje ću sad navesti su brojke koje su bile aktualne u trenutku snimanja ovog videa. Do objave moguće da će još malo porasti. Uglavnom, Marko Torjanac sa preko 900 pregleda. Počasno četvrto mjesto je zauzela jedna dama, a to je Barbara Grgić, koja je urednica, osnivačica i pokretačica portala Beli Zagreb Grad sa preko 1000 pregleda. Inače, osim portala, ako ga još niste otkrili ili istražili, svakako uguglite, lajkite i istražite. Barbara je prošle godine pokrenula i podcast Beli Zagreb Grad u kojem ugošćuje vrlo, vrlo zanimljive i raznolike goste iz posve različitih sfera djelovanja, tako da toplo vam preporučam da zapratite i podcast Beli Zagreb Grad. Na trećem mjestu iz posve drugačijeg područja umjetničkog djelovanja je zasjeo naš jedan od najpoznatijih street art umjetnika, a to je Lonac, također sa preko 1000 pregleda. Mislim da Lonca ne treba previše predstavljati, da svi znate ko je on, a evo, ako ste možda propustili njegovo gostovanje u emisiji Kolibris, svakako pogledajte. Na drugom mjestu se smjestio još jedan poznati hrvatski televizijski, filmski, kazališni glumac, ujedno i osnivač i umjetnički direktor nezavisnog kazališta Luda kuća, a to je René Bitorajac, preko 1600 pregleda, svaka čast. Ako niste, pogledajte, isplati se. Pitala sam i René Bitorajca da nam da svoju stručnu umjetničku kritiku našeg loga emisije Kolibris koju je napravila Matea Rusak. I prvo mjesto, znači najgledanija emisija Kolibris do sada, je emisija koja, kada smo je emitirali, jednostavno objavili na YouTube-u, jednostavno je krenula ta gledanost prema gore i nije stala do dana današnjeg. Tako da je ta gošća stigla skoro do 2000 pregleda i to je Katarina Vojković. Katarina, od srca čestitam. Katarina je inače naša akademska likovna umjetnica, ali se bavi i tetoviranjem, ima i svoj salon. Tako da ako volite tetovaže, mislim da nema bolje osobe od Katarine da vas tetovira. Tako da evo, ovo je naš broj 1, Katarina Vojković. Katarina, čestitam, zahvaljujem ti još jednom na gostovanju. Evo, ovo bi bilo naših top 5 najgledanijih ikada emisija Kolibris, pa ako ih niste pogledali, slobodno ih pogledajte. I ove druge, naravno, emisije, iako možda nisu toliko gledane, to ne znači da nisu dobre i da nisu kvalitetne, možda nije bilo riječ o toliko poznatim imenima, ali sigurna sam da svaku novu umjetničku dušu koju otkrijete u emisiji Kolibris da vas neće razočarati. Sjećanje je obično nekako najdepresivniji mjesec kada nema ni toliko kulturnih i umjetničkih događanja. Još su dani kratki, noći duge, dani su i dosta hladni, tmurni, sivi. Pa gdje je bolje vrijeme nego provesti ga otkrivajući nove umjetnike i umjetnice u emisiji Kolibris. Mi počinjemo sa emitiranjem novih epizoda polovicom siječnja, tako da nas svakako i dalje pratite. A možda ću do tada objaviti još jedan kratak video u kojem ću vam naznačiti i predstaviti neke nove gosti i gošće s kojima otvaramo novu godinu polovicom siječnja. Pa eto,
Ostajte i dalje uz nas jer mi ostajemo uz vas. Puno pozdrava!